Poštovane gledateljice i gledatelji, drage boksačice i boksači i svi ljubitelji boksa, dobrodošli u treću emisiju Hrvatski boks, koja pomno prati što se sve događa u hrvatskom ringu, ali i izvan njega. Pobjeda selekcije Hrvatske nad Italijom 12-4 na Gripama zasigurno će se još dugo pamtiti. Iznenađujući trijumf pomlađenih hrvatskih snaga nad boksačkom velesilom potvrda je odličnog rada klubova u otežanim uvjetima pandemije. Ovaj uspjeh posebno veseli u godini kada se obilježava 100 godina osnutka Hrvatskog boksačkog saveza. Talijanska boksačka reprezentacija sastavljena od boksača na koje naši susjedi računaju u olimpijskom ciklusu do Pariza 2024. izgubili su od hrvatske boksačke reprezentacije u Splitu. Naši reprezentativci pobijedili su u 6 od ukupno 8 mečeva, a Azurima su na Gripama prepustili bodove u samo 2 meča. Naše najbolje boksačice Nikolina Čačić i Marija Malenica otvorile su ovaj susret hrvatske i talijanske boksačke reprezentacije sa sigurnim pobjedama. Viša i dužih ruku naša Nikolina, svjetska i europska viceprvakinja u mlađim kategorijama, od početka je nametnula borbu s distance i skupljala bodove direktima. Čvrsta i uporna Talijanka pokušavala je skratiti distancu, a svaki korak u klinč koštao ju je nove porcije udarca. U trećoj rundi Nikolina je još podignula ritam i osigurala pobjedu nad mladom talijanskom prvakinjom i prva dva boda za Hrvatsku. Prvo zahvaljujem se Hrvatskom boksačkom savezu i svima koji su bili zasluženi za organizaciju ovog meča. Pa što se tiče borbe, ok, mislim, zadovoljna sam trenutno kakvim sam ciklusu priprema, tako da dala sam najbolje što sam mogla i ok, ništa, idemo dalje. Iskusna Marija namjerila se na čvrstu i hrabru Talijanku koja je pokušala agresivno napasti, a kako je borba odmicala, Spličanka je sve više preuzimala kontrolu i zadavala sve više udaraca. Jednoglasna odluka sudaca u korist Malenice i zaslužena nova dva boda za Hrvatsku. Kad prođe meč, vi niste inače svjesni baš što se desilo, tako da trebalo bi pitati trenera za komentar, ali sve u svemu sam zadovoljna. Naravno, uvijek treba raditi na dosta stvari, malo sam bila umorna, nisam baš bila cijelo vrijeme fokusirana, ali mislim da sam zaslužena i pobjeda. Protivnica? Pa dam pojma, iskreno, nismo gledali smo je i nismo ništa našli o njoj, dobra je, brza je, minja gardove, pa to me malo zbunilo, ali iskreno nisam osjetila neku jačinu, ali da je bila zgodna, nije. Njihove pobjede i ne čude obzirom da su ponosne osvajačice europskih i svjetskih medalja, a Marija Malenica je nedavno u svoju kolekciju uvrstila i srebro na svjetskom kupu u Njemačkoj. Odličan je ovo test za naše najbolje boksačice obzirom da su i olimpijske kandidatkinje za Tokio. Očekujemo puno mečeva, puno priprema, kampova i naravno idemo tamo spremni, idemo dati najbolje od sebe i svaki meč ono, glavom kroz zid. Sad nam je trenutno u planu, idemo za Beograd 11.4. ako se ne varam i tamo odrađujemo pripreme u kampu i onda u sklopu toga je turnir, a onda dalje ćemo vidjeti, ali baziramo se najviše, znači da ovaj ciklus do kvalifikacija odradimo kampove. Kampovi su stvari najkvalitetnije, ono što nam treba. Mečevi, ok, odrađujemo mečeve, ali u kampovima se uzdižemo i brusimo tehniku. Kvalifikacije su 4.6. u Parizu, imamo više od puna dva mjeseca. Sad slijedi turnir u Beogradu, a prije toga idemo na pripreme u Beograd 10 dana, gdje dolazi dosta zemalja, tako da stvarno imamo potporu od svih što se tiče toga. I onda još slijedi možda dva turnira i to je to, onda je najvažnije Pariz, tako da ovo je sve samo u biti priprema za ono najvažnije. Što nam ćete se fokusirati tijekom priprema? Pa podizanje spreme, sad smo, mislim, uvijek sam spremna, ali uvijek se može još.
malo na snagu i što je najvažnije na sparinge i na mečeve. Znači, nebitno pobijedila, izgubila, naravno trudimo se pobijediti, ali da se izgubi samo je bitno šta više ovakvih mečeva. No, još nisam ni svjesna toga, ja i Nikolina Čečić, kad bi se, daj Bože, obe kvalificirale, bile bi prve Hrvatice u povijesti ženskog boksa. Talijanskim boksačicama nije bilo nimalo lako suprotstaviti se našim najboljim boksačicama. Ovo je zaista jedno jako lijepo iskustvo, moje prvo internacionalno iskustvo. Moja protivnica bila je izuzetno spremna, jako vrijedna i tehnički točna. Zadala mi udarce, ali ipak bilo je vrlo uzbudljivo. Zadovoljna sam, vraćam se kući sa znanjem da ću se još više pripremati kako bi što prije nastavila u punoj snazi i bolje nego što sam radila do sada. Hrvatski boksački savez tako se može pohvaliti kvalitetom svojih boksačica i boksača. Možda bi im upravo kvalifikacije Malenice i Čačić bio najljepši poklon za jubilarnu 100-godišnjicu Hrvatskog boksačkog saveza i organiziranog boksa u Hrvatskoj. Zlatno stoljeće namjeravaju obilježiti s brojnim manifestacijama. Pa prije svega čast mi je biti predsjednik na 100 godina Hrvatskog boksa i boksačkog saveza, a ova cijela godina će teći u znaku 100 godina Hrvatskog boksa, boksačkog saveza, kao i ovaj meč danas koji je povodom 100 godina Hrvatskog boksa i boksačkog saveza. Prije svega pisat ćemo jednu knjigu na hrvatskom i engleskom, negdje oko 250 stranica, gdje će biti obuhvaćeni sve naši sportski djelatnici, treneri, klubovi, pa na kraju i boksači i najuspješniji naši boksači. Radit ćemo jedan dokumentarni film gdje će isto tako biti obuhvaćeni svi naši boksači, sportaši. Boksat ćemo na taj dan meč Hrvatska svijet, gdje ćemo dovesti strane državljane iz cijelog svijeta, jednog Amerikanca, jednog možda Talijana, Kubanca, Rusa, a nakon toga ćemo imati jednu svečanu večeru u akademiju gdje će pokrovitelji, u stvari već su potvrdili pokroviteljstvo, premijer države i predsjednik vlade, gdje će biti pozvan predsjednik Svjetske boksačke federacije, Europske boksačke federacije, gdje će biti uručena priznanja našim značajnim sportašima, to jest boksačima koji su osvojili i obilježili hrvatski boks sa svojim europskim, svjetskim i olimpijskim medaljama. Pa evo, kao što vidite, večeras ovdje nažalost boksamo bez publike, COVID je napravio svoje, ali sam sretan i zadovoljan da sam po drugi puta ovdje u Splitu i kao što vidite, prva dva meča su boksale naše djevojke koje su pobjedile, a jedna je Marija Malenca iz Splita koja ima jako dobre izglede da se kvalificira na olimpijadu. Najboljih trenutaka karijere prisjetio se i bivši boksački olimpijac Vedran Džipalo. Prije svega ne mogu vjerovati da je to toliko vrijeme brzo prošlo. Prošlo je već nekakvih 17 godina od olimpijskih igara u Ateni. Kao da smo pucali prstima, evo, to je sad baš prošlo u hipu. Mogu se, to je jedan od najljepših dijelova karijere, sportske karijere, samo otići na olimpijske igre, plasirati se na njih i biti tamo među tom sportskom elitom, isplati se samo zbog toga trenirati, samo da to doživiš. Evo. Našim najboljim boksačicama koje čekaju kvalifikacije za olimpijadu u Tokiju udijelio je i nekoliko savjeta. Konkurencija je strašno jaka, ali oni pokazuju da imaju kvalitetu, znači da se ne mogu odpasti tek tako. Oni će tražiti svoje mjesto pod suncem tu. Ja u svemu tome im želim sreću da to uspiju i želim puno sportskih uspjeha. Dalje. Pobjede u srazu Hrvatske i Italije su nakon vrlo uspješnih boksačica nastavili nizati i sjajni hrvatski boksači Mamić i Jelačić, te na kraju Cetinić i Veočić. Pa odlično, evo, boksa protiv prvaka Italije. Ja sam znači prva Hrvatska do 75 kg i mislim da je odličan bio meč za publiku koju prate preko live streama i mislim da je bio odličan meč. Tri runde su čisto uvjerljive moje i nadam se još uspjesi. Pa ovo je odličan protivnik, čim je prvak Italije, to je veliki značaj za mene. Pobijed prvaka Italije, mi smo mala država, imamo puno manje stanovnika od njih i
jako mi drago da sam pobjedio prvaka Italije. Zadovoljan sam izvedbom, dobro sam odradio meč, bio je odličan meč, odličan protivnik. Drago mi je da smo imali priliku ovako boksa, trebaju nam definitivno ovakvi mečevi i zadovoljan sam kako sam odradio. Protivnik, komentar? Ne znam ga od prije, ali definitivno srčan borac i odličan protivnik. Prva dva boda Talijanima je donio Paolo Di Lernia, talijanski olimpijski kandidat i nositelj europske medalje. Unatoč srčanosti našeg boksača Karla Hercega, Talijan je svoju moć demonstrirao s serijama udaraca, a u drugoj rundi prisilio Hercega u knockdown, nakon čega su hrvatski treneri prekinuli meč predajom. Posljednja dva boda Talijani su upisali i u uvjerljivoj pobjedi Rema Selvatija protiv Jasmina Pašagića. È stata una bella esperienza arrivare fin qui e quello che ci vuole per crescere e puntare bene per il futuro. Veliko je ovo iskustvo za nas. Čini nas jačim i boljim kako bismo i dalje rasli kao boksači. Isto tako jako mi je drago što smo ovdje i što se natjecanje održalo unatoč epidemiji koronavirusa. Mislim da su hrvatski boksači jako mladi, ali i hrabri. Još uvijek imaju vremena za rast i razvoj. Najvažnije je rad, a siguran sam da će onda doći i do velikih rezultata. L'importante è lavorare, non fermarsi mai, essere costanti e li vedo in forma. Penso che possono arrivare ad ottenere importanti risultati. Da su Hrvati pokazali svoju veličinu ovim pobjedama, potvrdio je i direktor talijanskih selekcija, legendarni olimpijski i svjetski prvak u super teškoj kategoriji. Non è la prima volta che veniamo qui in Croazia e nije ovo prvi put da smo došli u Hrvatsku. Mislim da je ovo bio pravi spektakl. Borbe su bile odlične, baš kao i boksači. Ovoga puta hrvatski boksači bili su bolji od nas. Nadam se da su se svi zabavili. Spero che chi ha visto, insomma, si sia divertito e abbiamo fatto un bello spettacolo. Zadovoljan sam organizacijom i kako je večer protekla. Bili smo spremni i mi i Hrvati, ali ovoga puta, kao što sam rekao, Hrvati su bili bolji i to je pravedno. Questa sera sono stati bei match, tecnicamente abbastanza equilibrati. Il verdetto è andato dalla parte vostra di Croati e va bene così, insomma, giusto così. Spektakl je nažalost zbog epidemioloških mjera protekao bez gledatelja. Mečevi su se mogli pratiti putem online streama, a jedino što još preostaje je čestitati velikim talentima hrvatskog boksa i nadati se da će naši boksački reprezentativci i reprezentativke nastaviti u pobjedničkom tonu s posebnim naglaskom na boksačice koje bi već ovog ljeta mogle ispisati povijest. Marko Milun, naš je kralj super teške kategorije. Višestruki državni prvak i osvajač europske bronce nalazi se pred izazovom karijere. U lipnju će se boriti za plasman na olimpijske igre. Marka smo pronašli u njegovom klubu Leonardo u Zagrebačkoj Dubravi. Dobar dan. Dobar dan. Eto, bliže nam se olimpijske igre. Vidiš li se ti ove godine na olimpijskim igrama u Tokiju? Pa normalno da se vidim, imam tu priliku i iskoristit ću je maksimalno, tako da vjerojatno se vidim u Japanu. Uskoro će kvalifikacije, što još trebaš učiniti, kako se još dodatno pripremiti da bi zadovoljio i prošao kvalifikacije? Pa evo, imamo sad još jedan turnir u Beogradu, Beogradski pobednik, pa poslije toga imamo prvenstvo Balkana i to su dva turnira, ono, dovoljno jaka da se spremi za kvalifikacije. Uz to ima još adekvatne sparing partnere, sad mi je trenutno tu Collins, jedan iz Švicarske, dečko koji sparira sa mnom. Babić se tamo poravlja od ozljede i vjerujem da će u peti mjesec moći sparirati. Tu su još par dečki iz Splita, Petar Milas i Agonos Makić i nadam se vjerujem 100% ću biti spreman za kvalifikacije i nadamo se olimpijsku normu. Evo, očekuju vas kvalifikacije u Parizu. Jeste li možda upoznati sa suprotnicima s kojima ćete se boriti? Jeste li se možda susreli već s nekim od njih u ringu? Da,
prvi protivnik je Fraser Clark, njega moram provesti da bi se kvalificirao, s njim sam se već borio 2018. na Europskoj uniji, prvenstvo Europske unije. Čvrst Englez, velik, visok, jak, ali nije nepobjediv. Tamo već prvi put kad smo se borili, imao sam tek 10 mečeva, s njim je bio 11 i pokazao sam već tada da se mogu nositi s njim. Sad je to druga priča, imam više kila, spremniji sam, puno sam jači, iskusniji, tako da vjerujemo da ću ga pobijediti. Leo je već 5 desetljeća u boksu. Trenirajući taekwondo od 9-godišnjeg početnika, stigao je do naslova prvaka Hrvatske i Jugoslavije, te do nacionalne reprezentacije. Na svjetskom prvenstvu u Glasgowu 1984. godine osvojio je pojedinačnu brončanu medalju, te momčadsko srebro. Godinu kasnije na europskom prvenstvu u Budimpešti ponovno je osvojio pojedinačnu broncu, a u momčadskom natjecanju postao europski prvak. Leonardo čvrsto vjeruje da će Marko Milun izboriti vizu za olimpijske igre u Tokiju i njegova nadanja su vrlo realna. Tu nema realno, nerealno. Tu je Marko je pokazao da i kao mlad boksač i kao neiskusan boksač može se nositi sa svjetskom elitom. Međutim, isto tako se u tom sportu koji je na takav način koncipiran da možete jednim udarcem u jednoj sekundi sve izgubiti, svi snovi propast, to je moguće. Međutim, mi da ne mislimo da nemamo šanse i da on nema te kvalitete, ne bi sad uopće se s time zamarali, zato što je proces vrlo skup i zahtjevan. I smatram da je on spreman da može ići. On je onako bio na zadnjim kvalifikacijama drugi nositelj, među prvih 10 u svijetu bio, sad je među prvih 16, mislim čak prvih 16 ide na olimpijske igre, tako da imamo jako dobre šanse i bez obzira na taj turnir da on ode na olimpijske igre. Ja bih volio da iskusim da ima više mečeva, ili bi čak volio da imamo nekog super teškaša koji ima više mečeva, koji je iskusniji, pa da se tu stvori neka konkurencija, tako da možemo spremni puno ići tamo. Međutim, situacija je takva je i normalno da ima šanse, ne samo da ima šanse, on ima kvalitete da tamo i medalju. Vi ste eto legendarni boksački trener. Koliko je boksača prošlo kroz vaš klub? Sjećate li se možda, znate li tu brojku? Pa gledajte, zavisi što zovemo boksači. Prošlo je na tisuće ljudi, a sad sve ono što ja zovem boksači, to je prošlo sigurno stotinjak boksača i nažalost ne mogu svi doći do vrha. Vi uvijek imate tu neko ko vas sprečava u tome, to je takav sport i zbog toga je vrlo zahtjevan. Naš problem je što imamo preslabu konkurenciju u Hrvatskoj, tako da se ti naši momci selektiraju tek kad dođu vani na međunarodna natjecanja koja su prejaka. I onda nekada i vrhunska kvaliteta sportaša, odnosno veliki talenat, propadne zato što jednostavno ne može proći tu jaku konkurenciju, gdje naši boksači, evo vam primjer Marka Milna koji je sa 5 mečeva došao na europsko prvenstvo i bio u finalu. Što se rijetko događa, što se praktički u nekakvim zemljama boksačkim ne može ni dogoditi, jer ti momci ne izlaze iz svojih zemalja ispod 150 mečeva, čak već kao juniori, a naš senior ima 5 mečeva. Znači, naša cijela ekipa ima mečeva kao tamo jedan boksač. Pietra je u svom klubu već 3 desetljeća, a kroz njega su prošla imena kao što su Hrgović, Sep, Mavrović, Cikatić, Šobot, Božić, Akrap, a od trenutačno aktivnih boksača izdvajamo Alena Babića i našeg gosta u emisiji Marka Miluna. Puno je tu sportaša prošlo i gledajte, ja ne brojim to, niti me zanima, niti uspjeh je jedan dio procesa. Taj proces je bitan, da uživamo u tom procesu, da stvaramo te momke. Oni koji se tu nađu, ostanu tu, provedemo jedno ugodno vrijeme, to je jedan period, sigurno 10 godina u kojoj momci zostaju i ako ništa drugo, velim, ja ih učim da se ne zamaraju ciljem, jer taj cilj možda nikad neće ni doći. Mi ne možete garantirati da će neko napraviti nekakav rezultat. Zato nastavim da provedu ugodno vrijeme, da postanu pravi sportaši, da nešto nauče i da im to pomogne i kroz život, ne samo kao rezultat u sportu. Pitali smo Marka što bi mu plasman na olimpijske igre značio u njegovoj karijeri. Značio mi mnogo za budućnost mog sporta, to jest, jer to bi bila dobra priprema za profesionalni boks i lakše bi se probio u profesionalnom boksu kad bi već i
kvalificira se, a još i napravio medalju, mislim da bi to bila savršena podloga za profesionalni boks. Dakle, nakon olimpijskih igra planirate se posvetiti profesionalnom boksu više? Pa ne znam, još točno, ja slušam svog trenera što mi reče, tako da radit ću što mi on kaže, ako on kaže ne još, neću ići, tako da. Moj cilj je jednog dana odi profesionalni boks, sad kad će to biti, ne znam. Jeste li ikada imali možda nekog uzora u vrhunskom boksu, nekoga s kim biste se možda jednog dana htjeli usporediti i biti šampion zapravo poput njega? Pa u današnje vrijeme bi se volio spoj Aleksandra Usika i Anthony Joshua. Mislim, Anthony Joshua je svima atraktivan i sve. On mi je nekako, vam reći, neka motivacija da bi želio biti u njegovom stilu, i Aleksandar Usik ipak je on isto olimpijski pobjednik i stvarno je doktor boksa. Rođeni Splićanin pa došao u Zagreb, kako to da ste odabrali upravo klub Leonardo za svoj boksački klub i sjećate li se možda prvog osjećaja i trenutka kada ste zapravo krenuli ovdje trenirati? Pa to je bilo 2017. godine. 2016. u 9. mjesecu sam došao na Policijsku akademiju i tu mi je bio najbliži klub od Policijske akademije, zato sam to sasvim slučajno krenio trenirati. Spremao sam se za jedan kickboks turnir u Grčkoj, međutim, eto, na kraju sam završio na boksu i najviše je bilo to što sam došao u Leonardo, jer što je bila blizina kluba, bio je preblizu tu Policijske akademije i zato sam došao tu. Kako je bilo kada ste prvi put počeli ovdje baš trenirati i baviti se boksom više, intenzivnije? Pa, zapravo prije nisam uopće toliko volio boks, ja sam kickboks trenirao i on mi je bio ono number one sport, ali kad sam probao boks tu u Leonardu, ono, osjetio sam da je to. I tako sam i ostao tu i trener me pita bil boksa, ja sam rekao da bi, i evo, nakon već, evo, trenat 4 godine, tu 4 nešto, tako da sasvim se dobro osjećam i uživam svaki dan na treningu i nadam se da će tako nastaviti. Boks je popularan u Zagrebačkoj Dubravi i kroz boksački klub Leonardo je prošlo mnogo vrhunskih boksača koji su osvajali olimpijske, svjetske i europske medalje. A sigurno će ovakvim radom biti i još novih kvalitetnih boraca i medalja, kako na državnim, tako i na svjetskim natjecanjima. Puno je tu ima klinaca, to je ovoga, osim Marka, ima tu je i Erik koji se sad oporavlja od čak druge operacije ovoga ramena. Tu je možda najbolji boksač po meni u Hrvatskoj, kojeg se još malo zna, to je Antonio Grabić koji je sad ponovo bio prvak Hrvatske, već je 8 godina za redom, 9 prvak Hrvatske, 9 ja mislim. Jedan Ante Gregorić koji je sad isto prvak Hrvatske, to sve momci koji su ili uzimali već europske medalje ili su u Hrvatskoj među najboljima. Međutim, to su momci koji su još mladi, koji tek trebaju doći u seniorsku konkurenciju. Uz ove seniore koji već pokušavaju se probiti u seniorsku konkurenciju, kažem, ima tu klinaca. Međutim, to je jedan dug proces i stavlja taj pritisak i na njih da oni nešto moraju, da će oni to napraviti, ja to ne znam. Da znam, ne bi ni bilo interesantno. Upravo i u tome ovoga draž tog sporta, što jednostavno ne znate ko će šta napraviti, a i mi nikad nismo favoriti kao država i kao boksačka neka sila koja izbaci tu i tamo nekog pojedinačnog vrhunskog boksača. Mi nemamo taj kontinuitet, jer kažem, nemamo ni tu ni kvantitetu ni kvalitetu da bi mi mogli reći da smo mi konstanta. I to su jednostavno pojedinačni slučajevi našeg talenta koje mi imamo za sve sportove. Marko je došao u Dubravu iz Dicma i odlično se snašao u novom okruženju za koje ima samo riječi hvale. Dubrava mi je top. Ne znam, svi govore nešto Dubrava, kad rečem di sad živim, ono, svi mi se nekako čude, ali meni je, stvarno sam se super sam se prilagodio i obožavam Dubravu i svoj klub tu i stvarno ga ne bi mijenjao za ništa. Što vaše obitelji i vaši najbliži kažu o vašim mečevima? Jesu li vas ikada možda pokušali odgovoriti od karijere u boksu i boksanja? Pa, moji roditelji su bili u šoku kad sam rekao da ću odlučiti se na boks, ali eto, uvijek su bili uz mene i podržali su me i eto, hvala i na tome, i da njih nije bilo, ne bi sigurno sad ubija, jer su me oni pogurali financijski u početku dok sam bio u postanarima i
evo, hvala im još jednom na tome. I majka jedina, ona baš ne voli, baš gleda meče. Ona pogleda kad pobjedi, kad izgubi, uopće ne gleda, tako da... Eto, spomenuli ste da ste došli ovdje na Policijsku akademiju, međutim, sada studirate. Što studirate? Pa, studiram sportski menadžment u Zagrebu sada, na privatnom faksu i super mi je. Sada ide drugi semestar, baš ti će dan kreću ispiti za i ono, stvarno sam se dobro prilagodio. Kako uspijevate zapravo kombinirati i studiranje, ali i treninge? Pa, prioritet mi je trening, a sad što uspijem otići na faks, uspijem, ali iskreno kad idem na faks trening, išao sam par tjedana na trening, malo mi stvarno teško istrpi me, ali ono, izdržim. Pa, ono, posvetim se, ali uvijek mi je cilj na boksu, ono, ne predajem baš toliko pažnje s faksu, ono, šta riješim, riješim, a šta ne, onda ću riješiti na ljetnom broku i šta je tu. Eto, možete nam za kraj ukratko opisati kako zapravo izgleda vaš jedan dan, odnosno treninzi, koliko ih je, je li to jedan, više dnevno? Pa, svaki dan radim dva treninga, sad ovisno ako se ne osjećam baš dobro, onda odmor jedan trening, ali u većini slučaja dva treninga dnevno, ujutro u 9 sati trening, poslije toga ručak u 12, pa ako slučajno imam faks, odem na faks u 5 drugi trening i ono, ako imam poslije tog drugog treninga faks, onda opet odem na faks i... Večera, spavanje i ajmo reći da je to moja rutina već zadnjih pola godine. Dakle, potpuna posvećenost. Da, prije nije bilo faksa, imao sam više vremena za odmor, ali evo šta je tu je, pa ukombinira se i njega sad i dobro ide. Dragi zaljubljenici u Hrvatski boks, pozdravljamo vas do sljedeće emisije koja je na rasporedu za 2 tjedna. A do tada našim mladim boksačima želimo puno sreće na svjetskom prvenstvu. Vidimo se!